Biblijski presedan za takav pravac postupanja nalazi se u zakonu danom Izraelu u tipu. Glede otpusta dugova svake sedme godine subote i još punije otpuštanje svih obveza na 50. godinu jubileja. Svijet je prepoznao mudrost tih božanskih priprema i mnoge su ih države potvrdile u svojim građanskim zakonima. Nova stvorenja koja iskorištavaju ove zemaljske pripreme u skladu s božanskom voljom mogu se osjećati spokojno glede takvih dugova, osim ako u Božjoj providnosti ne bi naknadno bili blagoslovljeni obiljem, kada bi im, nesumnjivo, zlatno pravilo diktiralo ispravnost otplate svih zaduženja bez obzira na njihovo gašenje po zakonima. Ako pak dug nije bio poslovni, već obveza prijateljstva, zajam novca ili kredita, kod čega je prijatelj očekivao i nije dobio nikakvu dobit ili profit, slučaj bi bio potpuno drugačiji. Takav dug trebalo bi uzeti u obzir da traje sve dok bi život trajao i napore da bi se to nadoknadilo, uvijek bi trebalo imati u vidu kao važne u poslovima dužnika. Ali kao što je prije bilo istaknuto, nakon što je postao članom novog stvorenja, pod vodstvom Duha Svetoga i njegove riječi Svetog pisma i pod vodstvom Duha zdrave pameti, nitko od novog stvorenja ne bi trebao postati dužnicima, nego bi to trebali smatrati Gospodinovom providnošću, da žive sasvim u okviru svojih prihoda. Ovaj nalog nikome ništa ne dugujte ne bi se nužno odnosilo na postavljanje hipoteke na nečije imanje za navodno manji iznos od njegove stvarne vrijednosti. To ne bi bilo posuđivanje u zabranjenom smislu, već samo stvaranje privremene prodaje dijela uključenog kapitala zadržavajući priliku da ga se ponovno otkupi. Udovice i siročad nisu odgovorni za dugove bivših glava obitelji ni prema ljudskom ni božanskom zakonu. Roba prodana mužu ili ocu prodaje se na vlastitu odgovornost i poštenje i drugi ne mogu biti držani odgovornima za njegove dugove, osim ako se osobno ne učine odgovornima izravnim ili impliciranim sporazumom. Njegovi dugovi su prethodno imali založno pravo na njegovom imanju, naravno osim obiteljskog dijela rezerviranog zakonom. Ali ta stvar njegovom smrću prestaje, osim ako neki član obitelji dobrovoljno ne preuzme obveze. Ovo spominjemo jer smo saznali za slučajeve u kojima su se siromašne udovice i siročad osjećali vezanima božanskim, ako ne i ljudskim zakonom, platiti dugove muža i oca i zadržani su u tjeskobi godinama nastojeći to učiniti. Gospodinov savjet njegovom narodu, s druge strane pitanja, je jednako eksplicitan. Ako vide da je njihovoj braći potrebna pomoć, trebaju učiniti dobro i posuđivati ne nadajući se ničemu zauzrat. Bez razmišljanja o stjecanju sličnih ili drugih usluga za uzvrat. Moramo međutim razumjeti ovaj nalog da se posudi bratu u skladu s drugim nalogom da se ne bismo trebali zaduživati. I prema tome, implikacija je da je brat posjedovao sredstva i bio bi ih mogao otplatiti, ali da je privremeno imao potrebu i bio je u mogućnosti dati neku hipoteku ili jamstvo onome koji mu pozajmljuje. Ali takvo posuđivanje za pomoć bratu u nuždi treba biti urađeno slobodno i bez nade u nagradu, bez ugovaranja kamate, takozvano lihvarstvo, već samo povrat glavnice u navedenom roku. To bi trebalo biti čista usluga, izraz bratske ljubavi. Ako stjecajem okolnosti, brat ne bi mogao otplatiti ili dati jamstvo za novac, ne bi trebalo dati zajam, nego umjesto toga neka to bude dar. Do koje god mjere se darovatelj smatra sposobnim za milosrđe i proporcionalno s potrepštinama brata.
Brat bi se mogao obavezati da plati natrag, ali treba insistirati na tome da je to dar, osim ako bi se nakon toga stvari toga brata značajno promijenile i mogao bi biti u mogućnosti obilno vratiti dar, u kojem slučaju bi sigurno trebao imati želju srca da učini tako. Čak i tada, ako si je davatelj to mogao priuštiti, on bi mogao reći bratu: ne mogu se osjećati sretno da uzmem poklon natrag, stoga te molim, proslijedi to nekome drugome, koga ćeš možda naći u potrebi, sada ili u nekom budućem vremenu. Stvar bi pak bila potpuno drugačija da je brat ili bilo koja druga osoba koja je htjela posuditi novac s ciljem proširenja svog poslovanja i s namjerom ostvarivanja dobiti. Posuditi novac takvom, uzimajući opsežno jamstvo i zahtijevanje kamata, bilo bi temeljito legitimno. A takva kamata ne bi bilo lihvarenje u opresivnom ili pogrešnom smislu, nego bi bilo u skladu s onim što je gospodin naložio u svojoj prispodobi kada je rekao: zato si trebao uložiti moj novac kod mjenjača i ja bih pri svom povratku primio svoje s kamatom. Matej 25.27. U potpunosti u skladu s tim zapovjedima Sveto pismo daje nam još jednu koju bi bilo dobro poslušati, i to uvijek na korist ne samo od strane novog stvorenja, već i od svijeta općenito. Nalog glasi: čovjek kome nedostaje razum plješće rukama i postaje jamac u nazočnosti prijatelja svojih. Izreke 17.18. U skladu sa tom sugestijom, jamstva i vrijednosni papiri za druge, mjenica i tako dalje, bilo bi zabranjeno i mudro bi bilo za sav gospodinov narod da pažljivo slijedi ovo pravilo. Čak i u najhitnijem mogućem slučaju kojeg možemo zamisliti, u kojem bi mogla postojati gotovo apsolutna potreba za obveznicom za brata, treba paziti da se ne preuzme nikakva obveza koju se ne bi moglo ispuniti bez ozbiljne katastrofe. Ako bi obveznica bila za svotu koju bi netko bio spreman posuditi bratu ili mu dati u slučaju potrebe, tada bi obveznica ili jamstvo ili prijenos mjenice bilo dopušteno. Ali ne drugačije. Nikada na štetu vlastitog kredita, niti na rizik vlastitog posla, kao ni za osiromašenje vlastite obitelji. Usporedi izreke 22.26, 11.15 i 6. poglavlje od 1. do 5. retka. Postoji vrsta sitnog posuđivanja i pozajmljivanja koje rade mnogi, posebno u pogledu predmeta za kućanstvo, sapuna, šećera, čabrova, alata itd., koje ovdje zaslužuje razmatranje. Nova stvorenja pod nadzorom duha zdravog uma moraju u svojim srcima odbaciti takva sitna dosađivanja, toliko da će biti sigurni da će tako regulirati svoje vlastite poslove i potrebe, da će takvo posuđivanje učiniti izuzetno rijetkom stvari. Stvari krajnje nužde u slučaju bolesti ili drugih krajnosti. Trebalo bi biti dijelom odlučnosti svih gospodinovih svetaca da drugim ljudima prave što manje problema. Ako im, dakle, kroz nepoklanjanje odgovarajuće pozornosti njihovim stvarima nedostaje maslaca za obrok, radije bi trebali raditi bez njega, a ne iznervirati susjeda i dati loš primjer. Ako imaju samo jedno glačalo i ne mogu si priuštiti kupnju drugog, najbolje bi se bilo pridržavati posljedica i koristiti to jedno. Oni koji održavaju takve stroge propise u pogledu njihovih vlastitih poslova, prirodno će se osjećati više iznerviranima nego drugi ako im susjed dođe nešto posuditi. Štoviše, gospodinov narod bi trebao biti zajmodavcima, a ne zajmoprimcima. I naš bi savjet bio da bi u svojoj razumnoj umjerenosti gospodinov narod trebao steći notu osobitosti u oba ova pogleda, da bi uvijek bili spremni posuditi, i to od srca,
s vedrinom i dobrom voljom i željom da ugode i učine uslugu u mjeri u kojoj bi si oni mogli priuštiti gubitak i uvijek nespremni posuđivati od drugih. Takve osobe bi se doduše smatrale dobrim bližnjima, bez obzira na to jesu li ih smatrali osobitim ljudima zbog njihove odanosti gospodinu i njegovoj riječi ili ne. Istina, zajmoprimci možda neće uvijek vratiti artikl, ali i može koštati problema ići za time ili u slučaju posudbe hrane možda ju nikad neće vratiti. Međutim, trebali bismo tako razmišljati da ako su tako posudili i potrošili i nisu uspjeli vratiti hranu, bilo bi manje vjerojatno da će ponovno doći po još. Ako bi okolnosti to dopuštale, radije ne bismo nikad pitali za povratak posuđenog artikla. Radije bismo smatrali ove povoljne mogućnosti za sklapanje prijateljstva s mamonom nepravednosti dobre prilike za žrtvovanje trivijalnih zemaljskih interesa da bismo mogli kroz iste postići veći moralni i duhovni utjecaj kod naših bližnjih. Dok razmatramo ovu temu, mogli bismo spomenuti još jednu, usko povezanu s njom na općeniti način, naime navika nekih da sebe smatraju slobodnima da se nameću njihovim prijateljima kao posjetitelji, posuđujući vrijeme bližnjega. Dio je velikodušnog duha ljubavi da budemo gostoljubivi i sav bi gospodinov narod trebao kultivirati taj stav u svakoj pogodnoj prilici kao nešto što je ugodno gospodinu i što će biti korisno za njihov vlastiti duhovni rast. Hebrejima 13.2. Trebalo bi im biti drago ugostiti prijatelje, bližnje, za obrok ili za noć itd. već prema njihovim okolnostima. Srdačna želja za ugošćavanjem uvijek bi trebala biti prisutna ili prilika za ostvarenje te želje pronađena ili nije. Gostoljubivost ne znači raskošne troškove izvan nečijih mogućnosti, niti da bi se trebalo bolje pobrinuti za gosta nego za vlastitu obitelj. Znači, međutim, spremnost da dijelimo stvari koje imamo s drugima. No, pogledajmo sada drugu stranu pitanja. Gospodinov posvećeni narod novog stvorenja nikada ne bi trebali biti uljezi. Trebali bi biti sigurni da imaju jasan poziv i dobrodošlicu prije nego što prihvate gostoprimstva za obrok ili za noć. Kako lijepu ilustraciju ovog ispravnog principa mi imamo u slučaju našeg gospodina hodajući s dvojicom učenika do Emausa. Bila je njegova želja otići s njima u njihov dom i podijeliti s njima večernji obrok kako bi im mogao dodijeliti dodatni blagoslov. Ipak, kad su stigli do njihovog doma, napravi se kao da će ići dalje i pričekao je dok nisu urgirali ili ga prinudili prije nego što je pristao da ostane sa njima. To nije bila obmana, niti bi bilo varljivo s naše strane da učinimo slično. Naš gospodin ne bi ostao s njima, osim ako ga nisu na to nagovorili. Niti bismo mi trebali ostati s bilo kim, osim s onima što nam daju srdačnu dobrodošlicu, niti ostati duže koliko se srdačna dobrodošlica može nastaviti, bez obzira na naše okolnosti.